Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. Prvo, na početku, sretan i blagoslovljen Uskrs svim gledateljima i Osječanima. Mi krećemo dalje u sportskom i nogometnom ritmu. Proteklih dana Osijek, Slavonija i Baranja disali su punim nogometnim plućima. Naime, ove prostore ponovo je pohodila najbolja hrvatska nogometna reprezentacija. Ekipa Osječke televizije, ekipa Sportikosa, pratila iz dana u dan svaki korak vatrenih, pa pogledajte što smo sve zabilježili. Počelo je sve sa svečanim prijemom gradonačelnika Ivana Vrkića i predsjednika gradskog vijeća Ante Đapića i župana dr. Vladimira Šišljagića iz izaslanstva reprezentacija Hrvatske i gostujuće reprezentacije Izraela. Nakon toga oslušnili smo bilo nogometno Osječana i Osječanki što očekuju ne samo te utakmice, prijateljske nogometne utakmice između reprezentacija Hrvatske i Izraela, nego i od nastupa hrvatske reprezentacije na skorom evropskom prvenstvu u Francuskoj, koji će se tamo održati od 10. lipnja do 10. srpnja. Nakon toga, naravno, popratili smo i samu utakmicu. Prvu ovogodišnju kvalifikacijsku utakmicu Hrvatske pod vodstvom izbornika Ante Čačića u završnim pripremama za evropsko prvenstvo. Poslušat ćete izjave, sadržajno izvješće sa preskonferencije izbornika Čačića, koji je u svom četvrtom vođenju i sjedenju na klupi hrvatske reprezentacije zabilježio i četvrtu pobjedu. Vatreni su ovoga puta u Osječkom gradskom vrtu zabilježili pobjedu i u proteklih 10 domaćinstava u gradskom vrtu Vatreni ne znaju za poraz, nego uglavnom hode pobjedničkom stazom. Nakon toga pogledat ćete i izjave nekolicine istaknutih reprezentativaca od Luke Modrića do nekadašnjih uzdanica nogometnog kluba Osijek, a to su Domagoj Vida i Ivan Vargić. Pa pogledajte. Grad Osijek i Slavonija po 10. su puta ugostili najbolju hrvatsku nogometnu reprezentaciju koja se priprema za sudjelovanje na europskom prvenstvu u Francuskoj. Izraelci su prvi ovogodišnji test za Vatrene, a svečani prijam izaslanstva Hrvatskog i Izraelskog nogometnog saveza upriličili su gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić, predsjednik gradskog vijeća grada Osijek Anto Đapić i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić. Prijateljska nogometna utakmica samo je nadogradnja prijateljskim međunarodnim odnosima između dvije države. Gospodine predsjedniče gradskog vijeća, ovo je, čini se, više od igre, više od utakmice. Prijateljska je, ali Hrvatska i Izrael, eto, igra jednu veliku utakmicu, veliki događaj općenito za cijelu Hrvatsku, a kamoli za Osijek. Pa naravno, svaki dolazak izraelske reprezentacije je događaj za Hrvatsku, a kada se još utakmica igra u Osijeku, onda to ima za nas posebnu draž. Meni je posebno drago što sam danas u nekoj ulozi domaćina, jer sam ja prije 10 godina bio sa Hrvatskim nogometnim savezom, gostovao kad smo igrali smo 3-3 tada u Izraelu. Bili smo nas zaista dočekali fantastično i drago mi da mi možemo vratiti dio tog poštovanja i ljubavi koju su pokazali prema nama, što naravno ne znači da ćemo sutra pustiti utakmicu, jako je prijateljska, ali kad god igraju Hrvatska i Izrael, to je jedan poseban naboj. Mislim da je to dobro, atmosfera je odlična i mislim da ovakvi događaj i ovakav odnos HNS-a prema gradu Osijeku bi trebao se dalje nastaviti. Imaćemo ove godine finale Hrvatskog kupa, a mislim da i neka dodatna utakmica kvalifikacijska kad budu nekad u Osijeku su vrlo dobro potrebite, jer u Osijeku mi pobjeđujemo u pravilu. Prema tome, to je i pitanje pragmatike i pameti, jer u Osijeku nema loše karme, nema negativnih tendencija i uvijek igramo dobro i uvijek pobjeđujemo, pa ćemo, ja se nadam, i sutra pobjediti, dragi prijatelji iz Izraela. Evo, to sam baš htio reći, ovo je jubilarna 10. utakmica hrvatske reprezentacije u Osijeku, gdje nikad navijači i atmosfera nisu zakazali. A nikad, dakle, ja mislim da to je prepoznato u Hrvatskom nogometnom savezu i da će takvih utakmica biti sve više i više i svaka prijateljska utakmica sa atraktivnim suparnikom kao što je Izrael je odlično dobro došla. Čuo sam da se odlično karte prodaju, da je istok već rasprodan. To je, dakle, nadam se da će biti sutra atmosfera izvrsna. Nadam se da neće ni vrijeme nam to pokvariti, a usprkos vremena očekujem veliku podršku i očekujem odličnu igru naših i to su ipak završne pripremne utakmice za europsko prvenstvo, gdje ova generacija konačno, ja bih rekao, treba uzeti ono što je pripada, to je sam vrh europskog nogometa. Predsjednik HNS-a, rođeni Osječanin Davor Šuker, ističe kako je reprezentacija u Osijeku uvijek sjajno dočekana i bodrena, te se zbog toga svi ovdje rado vraćaju. Šuker je ovom prigodom dresovima reprezentacije darivao domaćine. Pa evo osmijeh, što drugo reći, evo osmijeh dokazuje i ponos na licu da i to neće biti zadnja, sigurno, dok
bude Slavonije, Baranje, Srijema, dok bude Osijeka, dok bude navijača, dolazit ćemo ovdje. Evo, mogu reći da s ponosom će biti prvi hrvatski kup u Osijeku i bit će domaćin. Znači, trebamo gledati u budućnost, trebamo gledati da Osijek, evo, ima ulagače, da ima publiku, da ima ljude koji vole sport i na tom Hrvatski nogometni savez će se uvijek znati odužiti. Navijačka očekivanja uvijek su velika, pa je tako i uoči skorog europskog prvenstva u Francuskoj. Vrlo brzo će doći europsko prvenstvo, trebamo po meni ne nabacivati veliku težinu igračima izborniku, trebamo proći grupu i onda vidjeti šta dalje. Ništa nemamo sad od onoga da kažemo proćemo ili ne znam šta, imamo tešku grupu, imamo ozbiljnu grupu, Španjolska, Češka i Turska i po meni prva ona najvažnija protiv Turaka da otvorimo dobro i da napravimo jednu dobru seriju. Ostavili ste veliki trag u Španjolskoj, možda Španjolska je vaša najviša želja da njih dobijemo da, svjetske prvake. Nemojmo se vaditi, pustimo zadnju utakmicu, želim da mi u drugoj već protiv Čeha da možemo nešto napraviti, da budemo, ajmo reći, u dobroj poziciji. Sigurno da je zadnja utakmica protiv Španjolske, sigurno da imaju respekt protiv nas, jer to svi koji smo radili tamo i koji smo živjeli u Španjolskoj znamo šta znači španjolski nogomet i igrači, a sigurno vidjeli ste i Modrića i Kovačića i Rakitića da su udarne igle u svjetskim klubovima i baš zbog toga moramo biti tihi, ponosni, tiha voda bregedere. Hrvatski reprezentativci nakon susreta s Izraelom ostaju u Osijeku. U četvrtak prije podne u gradskom vrtu odradit će još jedan trening te izravno otputovati u Budimpeštu gdje ih u subotu 26. ožujka očekuje novi prijateljski ogled protiv Mađarske. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Umjesto praznih i hladnih tribina zagrebačkog Maksimira, hrvatsku nogometnu reprezentaciju u Osijeku uvijek dočeka dupkom ispunjen gradski vrt. Bučno i korektno navijanje na crveno-bijelim tribinama osječkog stadiona sjajno su i vrlo poticajno ozračje za svakog reprezentativca, potvrdio je to po dolasku i kapetan vatrenih Dario Srna. Upitali smo i građane Osijeka što očekuje od utakmice s Izraelom. Naravno da vole kad ovdje uvijek pobjede. Da, treba i češće dolaziti. Očekujem pobjedu, ja mislim da će biti lijepa utakmica, samo malo vrijeme će ovo pokvariti zato što je kiša, malo je hladno, ali dobro. Ja mislim da će biti lijepa atmosfera, tako da očekujem pobjedu od hrvatske reprezentacije. Da pozdravim sve navijače i hrvatske nogometne reprezentativce, mislim da ćemo odigrati dobro, možda nam vrijeme ne ide baš na ruku. Evo, šteta što ne igra Ivan Rakitić. S njegovim doprinosom u igri vjerojatno bi bila puno ljepša igra i za gledatelje. Ja očekujem pobjedu i najljepše je da dođe u Osijek igrat na stadion Brestaca. Pun je stadion, bez vižduka, bez sovke, bez ičega kada je reprezentacija naša. Što očekujete o reprezentativci kažu da vole dolaziti u Osijek? Pa jasno, kad smo mi dobra prava publika. Nema tu bad blue boysa i toga svega. Tu su uvijek dobro došli. Osječani su jako dobri ljudi, tu su ljudi došli iz svih krajeva i svi su prihvaćeni, tako i ta reprezentacija, recimo, čujte, ajmo reći da je ovdje bio domovinski rat i taj jedan naboj nacionalni, on je još uvijek prisutan. Nadam se evo da će dobro proći, nadam se, ali imam sina s kojim to pratim, pa evo, svako dobro im želim i nadam se da će uspjeti. Prijateljska provjera s Izraelom kao i subotnja protiv Mađarske u Budimpešti početak su završnih priprema za europsko prvenstvo što će se od 10. lipnja do 10. srpnja održati u Francuskoj. Što očekujete od reprezentacije na europskom prvenstvu u Francuskoj? Pa očekujem sve najbolje. Ja mislim da smo sad dobra klapa, dobra ekipa i da će to se sve posložiti. Kad izbornik bude to sve posložio, mislim da će to biti ok sve i da ja mislim da ćemo se plasirati drugi krug. S obzirom da ima dosta kvalitetnih momčadi, pa očekujem da ćemo ući u 4. To bi bio, ajmo reći, a sve više od toga bilo bi iznad mojih očekivanja. Očekivam jako da se dobro plasirati. Vjerujem. Mislim, ja, moje mišljenje, a sad može se desiti svašta, da. I najbolji izgubi, a i najgori pobjedi, znate? To je dobar rezultat, jedan dobar rezultat, s obzirom da imamo dobru ekipu, mislim da možemo daleko stići. Pa ja očekujem možda
šesto, sedmo, osmo mjesto. Mi smo mala država, ali kad pogledam kako se igra nogomet u Europi, to je strava. Ja sam igrao nogomet nekada, ali hoću vam reći, to je dovedeno do savršenstva. Jednostavno, mi moramo znati gdje nam je mjesto. Ajmo reći do 10. mjesta, mi moramo biti zadovoljni. Visok plasman, da recimo 4. mjesto, 3. Da. Na Europskom prvenstvu u Francuskoj ove godine su koji, šta mislite, kako će proći tamo? Pa ne znam, mislim da će biti vrlo napeto. Mislim da će biti vrlo napeto, koliko se ja razumijem. E sada... Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav. Ivan Raketić dobitnik je priznanja Vatrena krila za 2015. koje dodjeljuje klub navijača Hrvatske nogometne reprezentacije Uvijek vjerni. Svečanost proglašenja održana je u Osijeku uoči prve ovogodišnje prijateljske provjere Vatrenih protiv Izraela. Priznanje Vatrena krila dodjeljuje se najsrčanijem i najpožrtvovnijem reprezentativcu u protekloj godini u kojoj je Raketić značajno pridonio plasmanu reprezentacije na Europskom prvenstvu u Francuskoj. Uz to sa svojim je klubom Barcelonom osvojio Ligu europskih prvaka i svjetsko klubsko prvenstvo. Ja mislim da sam dosta nervozan, iako sam ne toliko veliki utakmica odigrao kao prezidente, ali jako poseban trenutak. Jako poseban trenutak iz tog razloga jer sam vidio jako puno kolega do sada koji su imali tu čast primiti u posebnom trenutku ovaj trofej. I da budem iskren, ovako nešto primiti je jako, jako bitno i nešto skroz na drugi način za sve nas. Sve je u redu što mi, hvala Bogu dragome, da smo uspješni, igramo velikim klubovima, jel? Ali ovo od naše udruge Uvijek vjerni, da mi izaberu, da kažem, iskreno pričam iz srca, stvarno sam, osjećam se ko malo dijete, jer znam i sam kako mi je bilo kad sam kao dijete imao tu sreću da pratim naše velike igrače, naše utakmice. I dan danas, isto jučer, sam se možda malo i svađao sa doktorom jer sam volio igrati sutra, isto tako u subotu. Nažalost, noga ili zdravlje ne dozvoli to, ali želim reći da ću uvijek dati sve od sebe. Rekao bi, kad vidim samo svog oca, jer koliko voli ne pratiti samo mene, nego kad god, isto kad sam imao tu situaciju, kad sam se odlučio igrati za hrvatsku reprezentaciju, kad sam vidio njegovim očima taj trenutak kad sam rekao tata, igram za Hrvatsku, to je za mene nezaboravno. Zato vam hvala puno, vjerujem i to vam mogu reći, nemojte sumnjati nikad u mene, u sve nas, dat ćemo sve od sebe, borit ćemo se, uložit ćemo sve što možemo da budemo što bolji, što uspješniji. Uvjeren sam da to zajedno možemo, da ćemo to dostići, na tome ćemo raditi i da zajedno budemo najjači u Francuskoj i još malo godina. Ovom prigodom Ivan Raketić uručio je gradonačelniku Vukovara Ivanu Penavi 75.000 kuna vrijednu osobnu donaciju za uređenje vukovarskog vodotornja. Hvala svima što ste organizirali, zapravo i što postojite kao udruga i što pružate potporu našim vatrenima, našem pa u sportskom smislu, najvećem ponosu, najtežoj konkurenciji svakako uspjeti, jel, u nogometu. Ali ono što želim reći zapravo, evo, i zahvaljujući kome smo ovdje, u ovom slučaju je naš Ivan Raketić, kojemu, evo, što reći nego hvala, jednako i HNS-u što se uključio u akciju i svim našim medijima, obnove vukovarskog vodotornja, simbola hrvatskog zajedništva. Lijepo biti ovako na skupu, evo, od ove naše mlade nade, pa do Ivana, pa do trećeg Ivana, ne znam šta je ovo s nama Ivanima danas, ali u svakom slučaju to govori o našem sustavu vrijednosti, o hrvatskom zajedništvu. I prije nego što zaključim, samo ću reći, da, svi smo mi Vukovar,
svi smo mi Hrvatska i to se najbolje vidi u ovim trenucima i naravno da će se na ovom našem vodotornju zapravo to zajedništvo odraziti na pravi način i da će biti na ponos svima nama kao što je Vukovar oduvijek i bio. Hvala vam svima. Navijačko priznanje Vatrena krila za životno djelo dodijeljeno je osječkom treneru i dugogodišnjem izborniku mlađih hrvatskih selekcija Ivici Grnji. U životu sam ih dobivao jako puno nagrade i priznanja. Uz životno djelo iz Hrvatskog nogometnog saveza, uz počasnog građanina grada Osijeka, uz nagradu životnog djela županije, prijem u kuću slavnih kanadskog nogometa itd. itd. Moram priznati da mi je ovo doista, ako ne, najljepši poklon u životu, a ono među najljepšima sigurno. Ako dopustite, još jednom bi se zahvalio posebno udruzi Uvijek vjerni, s tim da sad razumijem koliko oni vole Hrvatsku, jer ja sam bio u sličnoj situaciji, bio sam trener prve momčadi Osijeka 2 godine prije rata i mislim da sam jedini od prvoligaših trenera napustio u ratu klub kao profesionalni trener i otišao sa moje petero braće u Hrvatsku vojsku. Nažalost, boreći se za našu Hrvatsku, 2 brata su mi poginula i 2 šogora, tako da smo imali veliku tragediju, ali smo dobili našu Hrvatsku. Mladom nadom godine udruga Uvijek vjerni proglasila je cijelu generaciju reprezentacije U17 koja je igrala četvrtfinale europskog i svjetskog prvenstva. Dio stručnog stožera te selekcije je i nekadašnji osječki reprezentativac Petar Krpan. Prošla godina za ovu našu generaciju, ajmo reći kako mi zovemo 98. potrefila se s našom generacijom koja je 98. napravila najveći rezultat u hrvatskom nogometu. Prošla godina europsko prvenstvo, svjetsko prvenstvo u mlađim kategorijama, to je sve u godinu dana, fenomenalan rezultat. I drago mi da su navijači prepoznali ipak taj potencijal i taj rad u Hrvatskom nogometnom savezu kako se radi s mlađim kategorijama i nadamo se samo da će nas ti dečki napraviti ponosnima kad budu gledali za reprezentaciju. Evo, veliki potencijal izbornik Bašić, ti kao trener, njegova desna ruka, Brekalo ekipa su pokazali da su spremni za najveće stvari na međunarodnoj sceni. Jesu. Pokazali su sad tu bilo gdje je bilo malo i nesreće u Ligi prvaka gdje je okosnica, stalno se spominje taj Dinamo, tamo ima 10-11 igrača, skupili su tu generaciju zlatnu, ali ipak iznad svih je reprezentacija i sad gledamo i kako već ulaze lagano u seniorski nogomet i di, mislim da nemaju problema ni sa adaptacijom, tako da im želim sve najbolje i očekujemo što prije da će osvanuti ova reprezentacija. Evo, na čelu si reprezentacije 99. godište koja isto ima velike potencijale. Pa ima potencijal, mislim da se Hrvatski nogometni savez ne mora bojati za našu budućnost, kao i Hrvatska naša, da imamo jako velike talentiranu djecu i samo ih trebamo izgurati prema gore, kao što je predsjednik rekao u početku, treba ulaganja, malo više treba vidjeti šta država, šta savez, moramo se svi skupiti, jer ipak kad pogledamo koliko nas taj nogomet ujedini. Vodstvo HNS-a najavilo je kako će dio ostvarenog prihoda s osječkog prijateljskog susreta reprezentacija Hrvatske i Izraela također uplatiti za obnovu Vukovarskog vodotornja. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. U svom jubilarnom 10. domaćinstvu u Osijeku hrvatska nogometna reprezentacija u prijateljskom je susretu pobijedila Izrael 2-0. Na teškom raskvašenom terenu Hrvatska je pred oko 12.000 bučnih navijača pobijedila pogocima Perišića u 4. i Brozovića u 34. minuti. Bilo je ovo prvo ovogodišnje okupljanje i provjera vatrenih uoči europskog prvenstva što će se od 10. lipnja do 10. srpnja održati u Francuskoj. Izbornik Ante Čačić po 4. puta vodio hrvatsku reprezentaciju i zabilježio 4. pobjedu. Utakmica koja je mogla zadovoljiti, nadam se, naše gledatelje koji su došli u ovolikom broju, veliko im hvala. Oni su nam silno pomogli da budemo i ozbiljni i angažirani, da hoćemo doći do te pobjede. Uvijek je važno pobjeđivati i doći do nje.
utakmica koja nas neće odvesti u krivu ulicu, utakmica koja nam dala dosta informacija, utakmica u kojoj smo koristili 17 igrača, utakmica u kojoj sam nastojao i onu sljedeću isto tako kao što sam najavljivao prije da iskoristim da dam svim igračima koji su ovdje dovoljno minutažu, da mi daju potrebne informacije, da vidimo gdje i kako i u kojim dijelovima igre, odnosno na kojim detaljima i same igre možemo i trebamo raditi pripreme za odlazak do kraja tamo, ovaj na Europsko prvenstvo. Imali smo, provlačili smo kroz 90 minuta tri načina igre. Već smo počeli sa 3-5-2, pa smo drugo poluvrijeme igrali 4-4-2 i onda onaj drugi dio drugog poluvremena kad smo izvadili napadača smo bili na 4-3-3. Tako, moram zahvaliti našim igračima, jer stvarno veliki broj njih je igrao utakmicu u nedjelju, imali su putovanja, nismo uspjeli niti trenirati, htjeli su, bili su angažirani, napravili su dosta dobrih stvari na kraju i ta dva zgodetka iz lijepih akcija, bilo još dosta prilika, ali imali su i gosti svoje prilike, imali smo dosta nesnalaživosti kod prekida, tu smo čak imali dosta sreće, jer su i gosti mogli doći do pokojeg zgodetka. Ali sve u svemu, kažem, moram biti zadovoljan i na kraju se još jednom zahvaliti organizatoru utakmice, odnosno domaćinima, našoj Slavoniji, Osjećanima i svim onima koji se danas bili na ovakvom, po ovakvom vremenu na našoj utakmici. Hvala izborniku na početnom izlaganju. Možemo krenuti na vaše pitanja, samo bih vas zamolio da koristite mikrofone od... Izvolite. Kako se osjeti razvili, da li se ne, da se može procijeniti? Tu sam zabravio napomenuti, danas je da nije ništa ozbiljno, jedna malo jača kontuzija, znači jedan udarac, to je bolno mjesto pokosnica. Vjerujem da će biti sve u redu. I to vjerujem. Čime ste najviše zadovoljni, a kojim dijelom igre niste zadovoljni? Pa dobro, znači, posle utakmice bit će vremena da se malo to sve skupa izanalizira, se pogleda. Ne volim ovako elaborirati baš svaki detalj. Bilo je, kažem, situacija na kojima moramo biti bolji, ali bilo je jako dobri stvari. Bilo je ono što me veseli, to što su igrači nastojali uvijek načinjeno provesti ono što sam mislio da bi trebali danas probati. Nije bilo to uvijek najuspješnije, ali nastojanje je već u svakom slučaju za pohvaliti. Pa zadovoljno sam na kraju krajeva, dobrim dijelom utakmice je bio angažman. Iako nas teško je držati jedan kontinuitet u igri kad je bilo, rekao sam, tih promjena i zahtjeva u igri, iz tog razloga možda nismo bili dovoljno tečni kroz 90 minuta, reklo bi se da smo igrali na mahove, jel? U datom trenutku smo možda i previše dozvolili da nam to slučaj reprezentacija kontrolira igru i loptu ispred 16 terca. Znači, to su stvari gdje moramo biti malo više agresivni i biti bliže igraču. To su stvari na kojima sigurno možemo biti bolji i bit ćemo. Ima još pitanja za izvornika? Stipe? Namjeravate li Budimpešti krenuti sa istim sastavom, istom 11-toricom ili kako? Početnom? Ne. To je jedna druga utakmica, jedan drugi zahtjev. I rekao sam da ću ove dvije utakmice zaista iskoristiti na način da imam potpuno saznanje o tome s kim i kako i na koji način se ponašati i ono što nas čeka, što je najvažnije biti dobar u Francuskoj. Od tri sustava igre koje ste pokušali danas, jeste odustali od kojeg? Nisam ni od jednog odustao. Zato što bez obzira što su se neki pokazali manjkavim.
Pa slažem se, da, dobro, rekao sam da upravo na tim manjkavostima moramo graditi na neki način i pripreme, jel? Vidjeti gdje smo bili slabi, gdje možemo to iskorigirati kroz zajednički rat. Mi faktički nismo razli zajedničke pripreme koje ćemo raditi, koje će biti sve utočene upravo na i akcent će biti na stvaranju igre, na ponašanju određenim trenucima utakmice. Pa stvar sustava igre važnije je puno sama koncepcija, način kako ćemo igrati. Znači nama se može otvoriti utakmice da ćemo morati ponekad riskirati igrati traga sa 2-3 igrača, odnosno 4, prema tome moramo i prije toga to proći dobiti neke saznanje. Igrači se moraju osjećati da prepoznaju situaciju u datom trenutku kad nam to bude nužnost. Gospodin Čačin, Mađarska televizija, sljedeća utakmica Budimpešta, jel te? Što očekujete? Kakva će ona biti protiv Mađara? Pa ona je sigurno jači test nego što je današnja utakmica bila i mi ćemo se postaviti na način da ćemo u toj utakmici tražiti dobar rezultat, otvoreno moram da ćemo tražiti pobjedu, jel? To će isto činiti domaćin pred svojim navijačima. Očekujem da zaista pravu natjecateljsku utakmicu koja će nas približiti svemu ono što nas čeka i na Europskom prvenstvu. Mađari očekuju da ćete isto ovu formaciju imati što imate sad. Što mislite, će, ili je to još tajna? Pa ne mogu vam to reći. Kažem, budem vidio i odjeke ove utakmice, u kakvom stanju je koji igrači, vidjet ću, malo ću razmisliti, ali sigurno da ćemo da ovo danas nije bio eksperiment na način koji ću se ja odreći, iz razloga što imamo igrače, možemo igrati i biti raznovrsniji. Mogu vas pitati kojim rezultatom biste bili zadovoljni u Budimpešti? U Budimpešti? Pa rezultat koji je pozitivan, koji je aktivan, uvijek me zadovoljava. Jel? Na tome sve osim poraza, naravno njega ni ne pomišljam. Želio bi da nastavimo ovu seriju koju nisam znao da smo s 4 pobjede. Kako si rekao to? Prvi izbornik s 4 pobjede u 4 utakmice. Eto. Izvolite. Kako ste zadovoljni ovim rješenjem na ljevom boku, odnosno Vida? Pa dobro, gledajte, mi smo već apostrofirali da mi imamo definitivno problem ljevog boka i on se nije rješavao i nije se riješio. Na neki način je dolazak Pivorića u zadnje 3 utakmice uvjetno rečeno da se zadovoljilo na njegove prezentacije. Sad ga nemamo. Vraćanje opet na one koje smo imali do sada. Ja sam rekao i kod ovog izbora igrača da oni koji nisu na listi, na spisku, da nisu otpisani. Znači imamo situaciju da nam Vida igra u europskom natjecanju, da igra i participira na lijevom boku. U neke utakmice za reprezentaciju već Vrsalj kod igrao. Mi imamo dosta dobrih igrača u toj zadnjoj liniji, jednostavno treba ocijeniti da li trebamo ići zato što netko ima lijevu nogu, jednostavno ga zbog toga preferirati ili napraviti igru koja će zadovoljiti tu poziciju u obrambenom dijelu prvenstveno, a onda na taj način izbalansirati ekipu da možda bude ofenzivnija po desnoj strani, jel? A da igrač ispred takvog igrača koji manje inklinira prema naprijed, konkretno i Vida i Vrsaljko, bude ofenzivniji. Vidjet ću još ovu utakmicu i kažem, imamo vremena, još mjesec i po dana, jedno ću odrediti da li je potrebno da dovedem nekog, da pozovem igrača koji su na kraju Kravići kod nas bili, tu je prvenstveno Strinić, Pranjić, odnosno Leovac, jel? Šteta što Strinić malo igra, premalo, Pranjić definitivno nije klasičan bek, jel? I malo ga i participira, iako sad se je pojavljeno na toj poziciji. Leovac isto tako nije uhvatio kontinuitet. Tako je, vidjet ćemo, evo kažem, i ova utakmica je dala neke odgovore, ova Budimpešta će dati sigurno nove podatke. Znaš to da ćete još Vrsaljka na ljevo prozvati u Budimpešti, pa da se bolje sve? Da. Ako bude Srna spreman. Kolega Jurišić. Koji ste od ova 3 sustava danas najzadovoljniji, a koji vas nije zadovoljio uopće? Gledajte, ja sam uz to što sam nastojao malo igračima dati zadatak da odigraju u 3 sustava, ali sam morao isto vremeno voditi računa o tome da neke igrače
uvjetno rečeno sačuvam. Što ne znači da kad bi se odredio za jedan sustav da ne bi u tom sustavu egzistirali neki drugi igrači. Tako da ne bio previše prekritičan u izvedbama pojedinačnog sustava iz razloga što sam morao utakmicu pokriti od prve do zadnje minute, jel? Vodeći računa da ipak držim utakmicu u jednom balansu. A mislim, hrvatska reprezentacija je prokušana u 4-2-3-1, odnosno 4-3-3, u 4-4-2 je igrala jako puno, jel? 3-5-2 duše manje, puno manje, jel? Tu smo pokazali neke dobre stvari, ali smo pokazali i slabosti. Osijek je doputovao, ali zbog ozljede nije zaigrao Ivan Rakitić, dok je kapetan Dario Srna izašao u 44. minuti zbog ozljede koja se na sreću pokazala lakše prirode. Da smo igrali dosta dobro, pogotovo to prvo poluvrijeme i mislim da možemo biti zadovoljni. Prvi put smo izašli u ovoj formaciji, mislim da je bilo dosta dobrih stvari, ali naravno ako mislimo ovako i dalje igrati u budućnost, treba će se dosta raditi da se neke greške koje smo imali da se poboljšaju, ali mislim da možemo biti zadovoljni, pogotovo s prvim poluvremenom. Molim. Zadovoljni osječkom publikom ponovo? Pa šta reći, fenomenalna opet. Hvala im što ste došli u ovom broju, podržati nas i baš sam prije rekao da stvarno trenutno najbolje ovdje osjećamo kad igramo za reprezentaciju. Uvijek idemo na pobjedu, je bila to prijateljska utakmica ili kvalifikacijska. Pokušali smo s novim sistemom, mislim da je bilo dobro, bilo je normalno i dobrih i loših strana. Imamo vremena da to ispravimo i sigurno treba navijači vjerovati u izbornika, u nas, u taj sistem i pokušat ćemo pa ćemo vidjeti. Mislim da ćemo biti pravi u Francuskoj, što će biti najvažnije i da ćemo tamo igrati dobro. Pozdrav. Slijedi Budimpešta, što očekuješ tamo? Pa što očekujem, to je isto prijateljska utakmica, ali opet idemo na pobjedu i prije svega idemo da se niko ne ozlijedi i da probamo u tom sustavu ili kojem sustavu bude izbornik zamislio da igramo što bolje. To je najvažnije i kažem, idemo pobijediti, ali više ćemo gledati da igramo što bolje. U svom klubu i ovdje si igrao sad ponovo na lijevom boku, kako se tu osjećaš? Pa dobro, ponekad igram u klubu, mislim da ako malo pratite, igrao sam sada i stopera, zadnju utakmicu u klubu, igram i desnog bočnog, poluvalentan sam pa uvijek me koriste na svim pozicijama, kažem, nije mi teško igrati ni na jednoj poziciji, za klub, a pogotovo za reprezentaciju, kad god treba, ja sam tu na raspolaganju i daću sve od sebe. Osječka slavonska publika, ponovo. Uvijek odlična i hvala im što su došli u ovako velikom broju. Makar je bio kiša padala cijeli dan, hladno je, ali eto, zahvaljujem se i stvarno nam je lijepo i ugodno biti ovdje. Bio si, odgledao si utakmicu, kako gledaš na izvedbu i na publiku? Pa dobro, sigurno da je lijepo vidjeti kad publika dođe po ovakvom vremenu, u ovako velikom broju, a za mene koji sam igrao ovdje u Osijeku je jedan poseban osjećaj kad si još dođeš sa reprezentacijom. I sudjeluješ u jednoj pobjedi koja, mislim da u nijednom trenutku nije dolazila u pitanje. Očekuješ možda u Budimpešti dobiti isto minutažu? A ne znam, to je pitanje za izbornika, moje da tu se odazovem svaki puta i radim, a izbornik će odlučiti. Evo samo kratki pogled na HNL, primakli ste se, Rijeka se primakla Dinamo na 2 boda, ostalo je još dosta kola, kakva je atmosfera u Rijeci, očekujete li još žešću borbu za naslov? Pa dobro, sad smo premaknuli se Dinamo na 2 boda nakon pobjede Hajduka. Ništa, mi dalje idemo utakmicu po utakmicu. Ima još 8 kola do kraja, tako da ćemo dati sve od sebe da na kraju završimo prvi. Mislim da smo odigrali dobru utakmicu, posebno prvo poluvrijeme. Drugo je već teren bio dosta loš i nije tako igra mogla teći kao u prvom poluvremenu. U prvom poluvremenu smo to riješili i mislim da smo pružili dobru partiju. Hvala navijačima, bilo ih je puno. Ovo vrijeme i to je to. Dobro, tvoje viđenje je tog 3-5-2 sustava, puno se o njemu pričalo u medijima. Pa mislim da smo prvo poluvrijeme igrali dobro, imali smo 2-0, ali kažem, drugo poluvrijeme je bio teren dosta loši i bilo je već dosta blato i bilo je puno teže za igrat, ali najbitniji pobjeda, nastavili smo to i to je to. Sutra nemate treninga, ali očekuje vas Mađarska? Pa da, Mađarska je vjerojatno kvalitetnija ekipa i bit će puno teže, ali pripremit ćemo se za to. Najbitnije da smo pobjedili pred našim navijačima i ništa, idemo dalje. Nije bila neka posebna utakmica, ali nadamo se još bolje ćemo se igrati i
pa ćemo nešto napraviti. Ova Interova veza očito funkcionira, Perišić, Svijelac pa i ti? Dobro, taj tak se sad dogodilo, ali ništa, nadam se da ćemo stvarno biti sve bolji i bolji i da ćemo dokazati našim navijačima narodu da možemo nešto napraviti. Kako slijedi Mađarska? Pa dobro, ne znam kako igra ni ništa. Ne znam ni mi kako ćemo igrati još, tako da vidimo, pripremit ćemo se i nadamo se pobjedi. Kako ste tri osobe u novom sustavu, sa tri u zadnjoj liniji, malo drugačije u sredini, tako to vama? Pa dobro, meni u sredini to sve isto, ali možda obrani malo bila drugačije, ali eto, nadam se da ćemo se naviknuti i da će to biti. Jedno ovako možda neobično pitanje, jeste li ikad doživjeli ovakve ovacije na nekom hrvatskom stadionu? Kao danas, što je publika pozivala da se javite. Malo ste bili iznenađeni možda? Pa da, nisam dobro čuo, ali eto, onda mi srna vitno da sam i onda se sjavi. Odigrali ste dobro, probijali po boku. Kako ste vidjeli utakmicu? Pa, vidio sam utakmicu vrlo pozitivno i uz jednu lijepu atmosferu smo dočekani kao uvijek ovdje u Osijeku. I ponosno sam što nosim dres hrvatske reprezentacije. Nastavili smo pozitivan niz, to je bitno, i sad ćemo se okrenuti sljedeće utakmice koje igramo s Mađarima, i ova utakmica nam je poslužila i nama izborniku da uigramo ono što nas čeka na europskom prvenstvu. Evo, izbornik Čačić je upravo na konferenciji najavio još neke brošade ili eksperimente, možemo reći, da ćete najvjerojatnije vi dobiti priliku na ljevom boku u Budimpešti. Dobro, drago mi je to čuti, pozitivno gledam na to i ono što izbornik bude tražio od mene, ja ću to maksimalno odraditi pošteno i profesionalno. I nadam se da kažem da ćemo i u Mađarskoj da ćemo pobijediti utakmicu i da ćemo odigrati jako dobro. Hrvatska reprezentacija u subotu 26. srpnja ima drugu ovogodišnju prijateljsku provjeru protiv Mađarske u Budimpešti. Dragi moji ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Koma i ostali ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Gospodo, ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije, molim vas na pažnji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Lijepi pozdrav svima, ja sam Davor Dretar Drele i ja uživam gledati emisiju Sportikos na Osječkoj televiziji, vjerujem isto kao i vi. Gledajte Sportikos, živite zdravo, bavite se sportom, pa će i vaše tijelo biti tako lijepo kao moje. Poštovani gledatelji, evo nakon iscrpnog izvješća sa utakmice nogometnih reprezentacija Hrvatske i Izraela i općenito o svim aktivnostima vatrenih proteklih dana u Osijeku i Slavoniji i Baranji, mi ostajemo u nogometu, ali u blago rečeno sportsko-humanitarnim vodama. Nekadašnji kapetan nogometnog kluba Osijek i internacionalac Davor Rupnik ponovo je pokrenuo i organizirao jednu hvale vrijednu inicijativu. Radi se o skorom nogometnom i humanitarnom spektaklu koji će se održati u Jelisavcu 5. travnja. Porazgovarali smo sa Davorom Rupnikom, pa pogledajte o čemu se zapravo radi. Gospodin Rupnik, ponovo ste inicijator i glavni zamašnjak jedne humanitarne akcije. Prošle godine ste u Čepinu napravili veliki posao u sportskom, ali još više humanitarnom smislu. Recite nam o čem se ponovo radi. Pa, prvo pozdrav svim gledateljima i vama. Hvala što ste pozvali, što ste i prošle godine popratili tu akciju. Znači, to je, rekao sam, od moje obitelji jedna zahvala odjelu D5 i svim djelatnicima na jednom izuzetnom trudu, na izuzetnom zalaganju i jednim fantastičnim uvjetima koje oni pružaju tamo za sve koji se nađu u situaciji koja je moja obitelj našla. Znači, dobili smo blizance, palčiće, i tu je bio izuzetan jedan
poticaj, njihovo ponašanje i sve ostalo, znači nama u trenucima ipak jednog onako šoka, mislim sam da su se nadljudski podneli i to je jednostavno jedna zahvala. U razgovoru kasnije sa doktoricom Pušeljić koji vodi taj odjel sam ponudio znači svoje usluge u bilo kojem obliku da napravimo 4 sobe za neurodijagnostiku i ostalo što je ona odlučila i hvala Bogu, evo prošle godine smo u Čepinu prikupili 40.000 kuna, potrebno je 80.000 kuna otprilike, nadam se da ćemo ove godine prikupiti tih dodatnih 40.000 kuna i završiti. Znači bitno je tu jednu stvar reći. Meni je žao što drugi neki nemaju sluha za to, ali tih 80.000 kuna je za 4 sobe gdje će se odvijati neurodijagnostika kompletna i vježbe za djecu, palčiće, to većinom će biti korisnici palčići iz razloga što je to njima izuzetno potrebno za daljnji razvoj. A ono što treba napomenuti, što ljudi ne znaju da je 25% djece koje je rođeno u bolnici protekle godine Osijek su palčići. To su prijevremeno rođena djeca. Prijevremeno rođena djeca, znači oni trebaju tu njegu, tu vježbe, tu terapiju, trebaju da bi na kraju mogli hodati ili govoriti. Znači, može se normalno, dragi Bog, može dati i bez toga, ali većinom znači imaju problema u motoričkom smislu ili u drugom smislu. Prema tome, mislim da je 80.000 kuna minimalno nešto za neke udruge, institucije i ostalo, ali nažalost, evo, kažem, odlučio sam se zato u tom dijelu pomoći, izgurati ću maksimalno do kraja, dokle god bude trebalo. Da bi gledatelji znali, znači otprilike za sutra to može biti nečiji unuk, nečiji sin ili ne znam, rodbina, 7.000 do 10.000 kuna mjesečno je potrebno za jedno dijete, za vježbe i za ostalo, znači kad se nađe u takvoj situaciji. Mislim da jako malo obitelji u gradu Osijeku to može podnijeti. Ja hvala Bogu sam kroz sport i kroz ostalo znao anatomiju pa sam sam vježbao s njima. I to kažem, jako malo je postotak koji to zna i ostalo, tako da mislim da je ovo jedna velika stvar za Osijek i žao mi je što se više institucije nisu uključile. Evo, kao bivši dugogodišnji igrač, nogometaš i kapetan nogometnog kluba Osijek Internacionalac, vi ste ponudili svoje usluge sportske naravi, ono što najbolje znate, sad ste već dugo godina i nogometni trener. Prošle godine ste eto u Čepinu organizirali jednu sjajnu humanitarnu akciju, nekoliko sportskih susreta. Ove godine, eto, 5. travnja sve to selite, odnosno održavate u Jelisavcu. Pa slušajte, zašto u Jelisavcu? Prošle godine sam u Čepinu, tamo sam, mogu reći, odrastao, imao sam maksimalnu potporu NK Čepina i svih načelnika Tonkovca. Ove godine su ljudi zauzeti i tražio sam ko bi mogao pomoći, jer to je stvarno, tko ne zna, jako velike trud i jako velik posao organizirati jednu takvu utakmicu i obitelj gospodina Komaka je odmah, čim je čula, uskočila i pomogla u organizaciji i svemu i ponudila se organizirati u Jelisavcu takav događaj. Ja im na tome zahvaljujem. Evo sad smo, da tako nekako kažem, su organizatori uz Vihor Jelisavac kojim putem zahvaljujem. Moram reći, istaknuti jednu humanost gospodina Komaka koji je prošli puta izuzetno pomogao u donaciji pićem i svemu i isto tako ove godine kada je generalni sponsor znači preuzela Osječka pivara, Osječko pivo 1664 i to je jedna velika stvar i nadam se da će to i ljudi prepoznati. Normalno je osječko pivo, slavonsko, prvo hrvatsko pivo i normalno je da po meni je i normalno takav, ali kažem jako malo je, vidi se kroz organizaciju, vidi se kroz evo, donacije kad pitaš da institucije i take velike firme jako malo pronalaze načina da pomognu i u stvari su uopće spremni pomoći, a gospodin Komak je prvi puta preuzeo veliki dio na sebe, sada još veći i njegova obitelj i kažem ja im stvarno zahvaljujem na tome. Evo, što ste za 5. travnja pripremili u tom sportskom smislu? Ponovo stižu humane zvijezde, koje generacije, koja imena se mogu najaviti, bivše nogometne zvijezde i na nacionalnoj razini, ali eto i iz našičkog kraja i iz Osijeka. Pa slušajte, ovog svega meni bi vrlo teško bilo bilo šta organizirati da nije Miroslava Bičanića, mog velikog prijatelja
i humanog čovjeka koji sa, zajedno sa humanim zvijezdama, gospodinom Tušekom i ostalima koji je predsjednik tamo, kojem moram izraziti veliku zahvalnost i prošli puta i ovaj puta. Bez njih ništa ne bi bilo, jer oni su ti zbog kojih se dolazi. Isto tako ljudi moraju znati o velikoj ljudskosti, evo gospodina Branka Strupara koji ima velikih problema sa koljenom, koji je čovjek koji je nastupao na svjetskim prvenstvima, isto tako odvoji cijelo popodne da bi došao, da bi se slikao sa djecom u Čepin. Ja se nadam da će to i ove godine. Tu su neizostavni Drele, tu je Slaven Knezović Grof, tu je Leo Kazić, tu su znači naši internacionalci Vlaović, Bičanić, Stanić, Živković i ovi svi znači domaći koji inače igramo svi zajedno za humane zvijezde Hrvatske kad su u ovom dijelu, znači Špehar, Žitnjak, Labak, Krpan, Babić. To je znači otprilike uz još imena humane zvijezde. Ono što je isto za humane zvijezde Osijeka, jedna ekskluziva, a to je pojavljivanje nakon dugo vremena u ovim krajevima Nenada Bjelice, velikog prijatelja, znamo šta je napravio, sve jedne legende NK Osijeka i obećanje, ako ne nađe klub u ovih desetak dana, da je sigurno u Jelisavcu, i to još jednom pokazuje njegovu ljudskost i veličinu. A ostali, znači, nismo išli ovaj puta možda tako na nogometne djelatnike, nego smo kroz gospodina Opačka, Roberta Opačka i doktora Bereckog, smo napravili isto tako humane zvijezde Osijeka, napravili smo naš logo i isto tako ćemo kao humane zvijezde Hrvatske ići gdje god bude potrebno, znači tu će biti lokalni gospodarstvenici, doktori, pjevači i mogu reći prvi puta je saborski zastupnici, znači slavonski saborski zastupnici, predstavnici stranaka koji su i ovaj puta gospodin predsjednik Vulin je isto izrazio, bio je s nama u Čepinu isto sada, tako isto iz HDZ-a dolaze Anušić, Kramarić, Mihaljević. Evo kažem, naišlo je na jedno vrlo plodno tlo i puno poziva smo dobili i ja se nadam da će isto tako kroz uplate se ti pozivi i osjetiti na računu. Što se tiče Našica, oni će napraviti jednu ekipu od 30-ak, znači isto tako gospodarstvenika, političara, sportskih djelatnika i mislim da je to po meni da će biti jedan do sad nezabilježen događaj za onaj kraj. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Poštovani gledatelji, evo bio je to sve u večerašnjem Sportikosu. Nadam se da je svatko našao nešto zanimljivo iz ovog sportskog, prvenstveno nogometnog i humanitarnog kolača za sebe. Evo, ponovo bih pozvao da se uključite svojim donacijama ovu akciju za osječke palčiće za kliniku za pedijatriju KBC-a Osijek. Ja zakazujem novi sportski susret u isto vrijeme na istom sportskom terenu, a to znači ponovo u Sportikosu sljedeći ponedjeljak od 18 sati i 30 minuta. Hvala za pozornost, ostanite uz program Osječke televizije i doviđenja.